sve pokriva, sve vjeruje, svemu se nada, sve podnosi. Ljubav nikad ne prestaje. Koliko puta u danu mi spomenemo kao ljudi tu riječ, tu svetu riječ, ljubav. Volim te, ti si mi sve, a Bog ju želi vama, danas vama dvoma, dati i darovati da u vama ona bude i da u vama uzraste, da uzraste u onaj plod ljubavi, a to su djeca, to je obitelj. Po uzoru na one koji su vas ovdje dopratili, u prvom redu vaši roditelji koji su tu vama i danas po leđima, gdje, vjerujem, su odgajali vas, tebe Ivana i tebe Mirko, da bi u ovom trenutku vas prepustili onom što svatko od nas želi, a to je da budete obitelj. Ja, Mirko, uzimam tebe, Ivana, za svoju suprugu i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dane života svoga.